otvaranjem ovog novog telekom centra u Banja Luci u šetališnoj zoni, vjerujem da će BH Telekom značajno doprinijeti unapređenju korisničkog iskustva i zadovoljstva za sve korisnike usluga BH Telekoma, postojeće i nove u Banja Luci. Mi smo prije svega sretni kada imamo priliku da se zaposli makar jedan naš sugrađanin, a kamoli više njih, a naravno i sretni smo kada uspješne kompanije rade ovdje, kada se takmiče u kvaliteti svojih usluga i kada pružaju dobru uslugu našim sugrađanima.